Zdravo ljudi! Dobrodošli u još jednu epizodu Pere Nedeljkovića. I danas ću vam pokazati kako napraviti prugu. Za to su nam potrebni 6 irona i 1 štap. Polažete ovako kao za berdevine irone. Onda u sredinu stavite jedan štap i dobijete prugu. I eto, to je bilo današnje epizodi. Lajkujte i subscribeujte i ako dobijem barem 10 subscribe-a, ja ću nam staviti kako napraviti Skype name i kako kačiti video na YouTube. Vidimo se. Ćao.